Kolegice i kolege, premijer Plenković danas ovdje za ovom govornicom tvrdi da svojevremeni izbor glavnog ravnatelja HRT-a Kazimira Bačića nema nikakve veze sa njim niti njegovom vladom jer glavnog ravnatelja bira Sabor. Da kako? Da, po zakonu o HRT-u, da, zakonski da, formalno. Mislim, jednako tako možemo reći isto da isti ovaj Sabor potvrđuje vladu, potvrđuje izvršnu vlast, potvrđuje gospodina Plenkovića kao premijera, pa i njegovu najbližu ministricu, ministricu od velikog povjerenja premijerovog, ministricu Obuljen Koržinek. Premijer danas, malo prije de facto, u okviru prošle točke dnevnog reda govori kako potpore poslodavcima za očuvanje radnih mjesta nisu aleatorne. Da ne bi mislili da je to nešto slučajno, nego da se točno zna tko je to donio i kako je većina mudrom odlukom premijera to sve donijela. Međutim, nikakve veze nema sa postavljanjem niti Kazimira Bačića, niti njegovog zamjenika, kuma od njegove ministrice, od najvećeg povjerenja, Obuljen Koržinek. Međutim, ujutro, prije ovog odbora koji je donio odluku, to jutro, mediji su to primijetili, naravno da smo i mi na odboru primijetili, morali smo to primijetiti. Neposredno prije odbora govore i premijer i ministrica o tome kako su uvjereni da će odbor donijeti odluku kako je i donio, a to znači sa omjerom 7-4, valjda su oni to saznali da je takva atmosfera, ali je odbor se sastao, dugo razmišljao, nisu htjeli Plenkovića, kamoli ministricu, opterećivati tim svojim problemima, jer oni znaju da to ne smiju niti reći premijeru, da on ne smije on razmišljati o tome. A kamoli gospođa ministrica, kuma od gospodina Kunića, što su sve već kolege izgovorili. I tako je onda, znači, odbor to donio. Nama na odboru su kasnije nas tamo iznenadili, jer oni su došli i sa biografijom i sa svime. Nama su tamo rekli da smo i mi mogli se raspitati, što smo se raspitali, da kako da postoje kandidati na HRT-u, ali da, nije nam to padalo na pamet. Normalno. I tako, Renato Kunić je taj zamjenik dosadašnjeg glavnog ravnatelja. Mislim, o gospodinu Bačiću možda ću još neku riječ reći, ali je stvarno sve rečeno. Ali to da je Renato Kunić, zamjenik dosadašnjeg glavnog ravnatelja, programski ravnatelj, o tome je kolega Grbin rekao kakav je njegov program i da 2 godine nije odobren. Ali zajedno sa glavnim urednikom tog programa, Brunom Kovačevićem, i sa poslovnim ravnateljem Mislavom Stipićem, koji je odgovoran za zlostavljanja, za seksualna uznemiravanja. Oni koji su bili prisutni i čuli kako se Bačić ponašao i kako je nezamislivo arogantno nastupao na sjednici triju odbora, saborskih odbora, upravo povodom seksualnog zlostavljanja HRT-ove novinarke i voditeljice Dnevnika. On je tamo se dapače hvalio tome kako je osobno proveo tu istragu i na kraju suočio sa gospodinom Stipićem. Serijski tužitelj. 36 optužbi je protiv novinara, da bi onda tvrdila ministrica da su ga zaustavili. Da, nakon što je po cijelom gradu su prošli svi novinari, nakon što su bili prosvjedi i sve, onda mu je rečeno stop, nakon 36. Ali da, da kako da je nastavio i protiv Hrvoja Zovka i dalje. O Bačićevom nastupu na odboru za medije kada je branio godišnji izvještaj ne treba ništa reći, jer taj izvještaj nikada nije došao na plenarnu sjednicu. To je toliko bilo sramotno, uključujući tamo i gospodina Renata Kunića kako je nastupao. I sada na kraj želim reći da ministrica je na toj sjednici tri odbora relativizirala, banalizirala optužbe na račun to što se događa na HRT-u po pitanju seksualnog zlostavljanja, mobinga prije svega, jednako kao što ministrica
odgovarajući na izravno pitanje voditelja Stankovića u Nedjeljom u 2 relativizira, banalizira kaznenu prijavu za mobing protiv intendantice HNK Dubravke Vrgoč, koju je policija nakon što je provela istragu protiv intendantice, policija je podnijela prijavu DORH-u. Eto, to je ono što je zajedničko u politici ministrice. Hvala. Nastavit će poštovani zastupnik Bojan Glavašević. Hvala gospodine potpredsjedniče. S ove govornice sam Kazimiru Bačiću još prije godinu i pol, još u prošlom sazivu Sabora, najavio što će mu se dogoditi ako se ne dovede u red. Rekao sam da će ga u red dovoditi institucije pravosuđa i, nažalost, bio sam u pravu. Opozicija je na Odboru za medije predložila smjenu Bačića, a vladajući su to prihvatili. Realno, što vam je preostalo, kolegice i kolege? Kazimira Bačića je USKOK uhvatio in flagrante delicto, ili s prstima u pekmezu, narodski rečeno. Kazimir Bačić u političkom i u profesionalnom smislu dijeli sudbinu i status onog pokojnog papagaja iz poznatog skeča letećeg cirkusa Montija Pythona. Zato danas ne želim govoriti o njemu. Želim govoriti o onome što slijedi i što je većina predložila. Predlažete da se za vršitelja dužnosti imenuje Renato Kunić, trenutni ravnatelj programa Hrvatske radiotelevizije i vršitelj dužnosti kojega je predložio i Kazimir Bačić. Drugim riječima, vi predlažete da čovjek kojemu je vjerovao Kazimir Bačić, trenutno adresa Remetinec, nastavi bez ograničenja upravljati HRT-om do izbora novog glavnog ravnatelja. To je u najmanju ruku problematično, a politički i glupo. To nije jedini problem sa Renatom Kunićem. Drugi problem leži u činjenici da je Kunić vjenčani kum supruga ministrice kulture i medija Nine Obuljen Koržinek, što ih u slučaju Kunićeva imenovanja dovodi u sukob interesa. Opet, problematično, a politički i glupo. Najveći problem sa prijedlogom da Renato Kunić upravlja HRT-om narednih par mjeseci leži u činjenici da HRT već 2 godine emitira program za koji su i programsko vijeće i nadzorni odbor dali negativno mišljenje. Dakle, 2 tijela u kojima većinu čine HDZ-ovi ljudi nisu mogla ni po partijskoj liniji dati pozitivno mišljenje na program za koji je zadužen upravo Renato Kunić. Dakle, da sumiram. Predlažete čovjeka koji je bio Bačićev čovjek od najvećeg povjerenja, koji bi izborom za VD-a došao u sukob interesa, koji već godinama ne uspijeva dobiti pozitivno mišljenje programskog vijeća i nadzornog odbora za ono što je zadužen. Takvom čovjeku predlažete da damo u ruke 1,5 milijardu kuna građanki i građana Hrvatske. Pa da vas pitam, kolegice i kolege, jeste vi pokrovitelji nesposobnih, korumpiranih i pokvarenih, ili ste naprosto mazohisti i politički analfabeti kojima je baš super da ih građani i mediji razvlače zbog kadrovskih rješenja? Zar vam je doista toliko malo stalo što će ljudi reći na ovaj katastrofalan prijedlog? Kolegice i kolege, u bilo kojoj drugoj zemlji, da je glavni ravnatelj ulovljen kako nosi mito nekom političaru u torbi, ne bi samo on letio isti dan, nego bi cijela uprava letila van. U nekoj drugoj zemlji uprava bi podnijela ostavku, jer je to minimum čuvanja obraza u situaciji kad je neposredno nadređeni koji te odabrao i postavio na dužnost pao zbog korupcije. Ali ne i ova uprava. Ova uprava obraza nema. Jer da ima, dali bi ostavke nakon izvještaja nadzornog odbora koji ste u prošlom sazivu Sabora smijenili jer su upozorili na kriminalne radnje ove uprave na HRT-u. Prijedlog da Renato Kunić bude VD. Prijedlog je da se nastavi kontinuitet uprave Kazimira Bačića. I da traje jedan jedini dan, predugo je. Predugo.